da se kritički osvrnete, ukoliko možete kratko, konkretno na ovaj projekt, dakle, apartmanizacije pitoreskog naziva golf, golf projekt na Srđu, u kontekstu svih ovih, dakle, primjedbi koje ste imali za razvoj turizma. Evo, ako možete, kratko. Po mom dubokom uvjerenju, Srđe treba ostati jedna zelena površina sa rekreacijskim sadržajima, prvenstveno za građane, a naravno onda i za turiste, naravno, nećemo njima ništa zabraniti, a ne za golf. Evo, ja sam u Atlasu bila i u Atlas je prvi koji u ovoj državi govori o golfu i potrebi golfa i tako dalje, ali to je bilo prije puno, puno, puno godina. Mislim da se danas Dubrovnik okrenuo, vidjeli smo 60% ljudi dolazi zbog kulture i kulturne baštine i mislim da je to trenutak kad treba sjesti i ono istraživanje napraviti, vidjeti da li nam treba golf i gdje u kom području. Ja ne mislim da je to Srđ. To možda mogu biti Konavle ili Primorje, ali i to treba dobro vidjeti, sagledati i procijeniti je li nam uopće treba ili takav segment ili ne. Jer ako idemo u taj segment, onda je ono pitanje, nisu ni jedan, ni dva, ni tri, onda ih je 6, 7, 8, a onda je pitanje koliko je to pametno i da li to ekološki uopće ima smisla.